Evo još jedan prijedlog za istraživanje. Klizava kovanica. Vaše istraživačko pitanje može biti: vrijedi li zakon očuvanja energije? Kako bi to napravili, potrebno je pripremiti trokut i ravnalo, olovku i papir, malo ljepljive trake, odnosno selotepa, nekoliko knjiga i jednu kovanicu. Kako bi odgovorili na to pitanje, predlažem da naslagate nekoliko knjiga jednu na drugu. Iskoristite trokut tako da visinu knjiga možete izmjeriti, jer ćete ga nasloniti na te knjige. Ravnalo jednim krajem naslonite negdje na naslagane knjige, tako da to ravnalo čini kosinu, a kod drugog kraja ravnala na pod ili stol zalijepite papir. Kovanicu postavite na ravnalo i pustite ju da klizne niz kosinu i da nastavi svoje gibanje po ravnom dijelu stola. Sjećate se da sam vam često znao reći kako trebate razlikovati vlastita mišljenja i stavove od znanstvenih činjenica. Tako da obavezno vaša mišljenja i očekivanje prije izvedbe ovog pokusa zapišite i analizirajte. Što zapravo želite promatrati? Kako želite odgovoriti na istraživačko pitanje? U našem zadnjem istraživanju pričali smo o ovisnoj varijabli i o neovisnoj varijabli. Neovisnu varijablu vi kontrolirate, a ovisna ovisi i nju ne znate. Kako su međusobno povezani? Što je vaše očekivanje i kako pretpostavljate da grafički možete prikazati njihovu međusobnu ovisnost? Sretno!